Kada ćete s bebicom otići u vašu prvu šetnju, ovisi ponajviše o vama samima. Nekada je bila preporuka da to bude kada prođe babinje, to jest period od mjesec dana nakon poroda, tijekom kojeg su i beba i majka najosjetljivije. No ako je beba zdrava, a mama se osjeća dobro i spremna je za nove pothvate, nema razloga da to ne bude i ranije. Boravak na svježem zraku odgovarat će kako mami, tako i djetetu. Ipak, ako rane nisu sasvim zacijelile, pogotovo nakon carskog reza, nemojte žuriti s prvim izlaskom. Osjećate li se pomalo nesigurnima, za početak možete boraviti na terasi ili u dvorištu, a onda postepeno krenite u kraće, a zatim sve duže šetnje. Prvih nekoliko puta nije na odmet da u šetnju s bebom povedete sa sobom i pratnju. Prije prvog izlaska savladajte korištenje kolica ili autosjedalice, te razmislite što ćete sve ponijeti sa sobom u torbi. Dijete nahranite i premotajte, a zatim u izlazak krenite odmorni i spremni. Prilagodite se vremenskim uvjetima, zaštitite dijete od sunca i vjetra, a ako su temperature nešto niže, svakako pazite da je djetetu dovoljno toplo. U početku izbjegavajte gužve, kako dijete ne biste izlagali virusima i bakterijama, ali i kako biste i sebe i njega zaštitili od nepotrebnog stresa. Za prvi izlazak novorođenčeta u prvu šetnju trebat će vam kolica i idealno suncobran i jedna dekica da možete kontrolirati temperaturu. Znači, bolje dijete slabije obući je omotati ga u dekicu, znači ona je nešto što ispod kolica ne zauzima prostor. Najbolje je izabrati kolica prema stilu vašeg života. Znači, uzeti u obzir živite li u gradu, živite li blizu prirode i kako provodite svoje slobodno vrijeme i vrijeme izvan kuće sa bebom. Ako ste puno u prirodi, najbolje je odabrati kolica koja su za sve terene, koje imaju kotače koje se mogu napuhati ili amortizere. Kolica za grad uglavnom nemaju niti amortizere, niti napuhane kotače i obično u samoj prodaji i naručivanju možete dati do znanja da želite gradska kolica. S obzirom da šetnje postaju sve učestalije i da postaju svakodnevne, trebat ćete i torbu za bebine stvari. U njoj će se naći i neka dodatna odjeća i hrana, voda, čaj, dodatna pelena. Znači, uz dekicu i uz suncobran, torba za prematanje bebe je neki dodatak koji će vam jako dobro doći izvan kuće. Ako sve i ne pođe prema planu, ostanite smireni i ne ustručavajte se zamoliti nekoga za pomoć. Nema potrebe za strahom i odustajanjem jer, vjerujte nam, ubrzo ćete i vi i beba uživati u zajedničkim druženjima.